Pozdrav svima vama koji pratite premijeru HR. Vrijeme je da predstavim svoj novi single, Sreća to je kada te imam. Moj nekakav nastavak i povratak suradnje s Antom Pecutićem. Nakon nekakve pauze od 3 godine vratili smo se natrag u studio i Sreća to je kada te imam je bila prva pjesma koju sam čuo i odmah sam se zaljubio u nju. Uz ostalih 15 pjesama koje sam čuo, zapravo nismo imali samo novi single, imali smo cijeli album. Ideja je bila da zapravo ovo bude prvi single. Snimili smo je tamo negdje do kraja, krajem 8. mjeseca i zapravo najteži moment mi je bio čekat da pjesmu podijelim s publikom i da pjesma izađe van. Jako mi je drago da se publici i radijskim urednicima pjesma ovoliko sviđa. Nekako uvijek ti je drago kada onako pogodiš ukusem publike, radijskih urednika, a da u isto vrijeme ostaneš vjeran sebi, da se tebi sviđa to što radiš. Meni se ova pjesma itekako sviđa, zbilja sam gušto raditi na njoj. Naravno, uz Antu Pecutića moram reći da je za produkciju zadužen Šala, koji je radio produkciju na čitavom nizu mojih pjesama koje je radio Ante, od Divlji vjetre pa do Srce me mire za njom, Vidi se iz daleka, da sad dalje ne nabrajam, tako da je to nekakav provjereni tim. Drago da smo ušli u studio da radimo na novim pjesama i jedva čekam izbaciti van album polovicom iduće godine. Ali osim albuma moram evo spomenuti spot koji smo snimili za Sreća to je kada te imam. Snimao sam ga na području svoje predivne županije, htio sam nekako pokazati sve ljepote koje kraj u kojem živim ima i moram se zahvaliti Primorsko-goranskoj županiji što nam je izašlo u susret, jer ne bismo uspjeli snimiti spot tako brzo i tako efikasno i nad sve te lokacije da njih nije bilo. Tako da pozivam evo sve vas da pogledate spot i naravno moram pohvaliti ekipu iz Lumiere produkcije koja je, Gigi Bob pozdravi gledatelje, ekipu iz Lumiere produkcije koja je snimila i ovaj spot. Do iduće pjesme, do idućeg slušanja, do idućeg gledanja pozdravljam vas sve. Ćao, bok!